Evo, ova su lica prognanih iz Pasarićevog doma. Sad je... Ovo sam se s tim... 11. Tu sam se vino donesao. 11.23. U Pasariću je apsolutno dupkom puno. Znači... Znači, sad ćete dobiti... Ovo je sad prazan tu mali hodnik, mi tu kampiramo. Evo ga, da bude lakše. Tu je naš sponsor. No dobro, ne službeni, ali... sad budem se prošetal kroz Pasarićev dom da osjetite tu prekrasnu atmosferu. Nekad smo stvarno sretni da živimo u Hrvatskoj. Jel da? Da turizam nije... Buć! Reci, kak ti se čini? Nutra je smrad, gljivice, bakterije, bolnica, ti boga se isparava. Evo ga, sad ćete to osjetiti sami. Milo ti, znaš kada gužba je, ti bod... Nema riječu, nutra, da je gužba. Pa te je ovdje, nisu piti... Sa malo, pardon. Dva morala držati, ma koja dva? Ne znam kako bi uopće povijela. Eto, ovako brzinski izgleda. Evo kako volim friški zrak, makar dok tak puše. Znači, vidjeli ste što sam dobro, znači ova tu... Pokraj je puna, znači ova zavijanja bigla su jauk, znači jauk što je toliko ljudi.